ovdje stavili kako bi ukazali na to da su naši branitelji branili svaki centimetar hrvatskog teritorija, te smatramo da su ovom izjavom oni najviše povrijeđeni. Naše pitanje je gradonačelnik Bubale, gdje je naših obećanih 4090 novih radnih mjesta? Predsjednik mladeži Osječkog HDZ-a Ivan Radić izjavio je kako građani koji su birali trenutnu vlast nisu mislili da će ih vlada iz problema vaditi novcima od droge i prostitucije. Mladež HDZ-a grada Osijeka je povodom Međunarodnog dana borbe protiv siromaštva pokrenula akciju humanitarnog karaktera Osječani za Osječane, mali paket, veliko hvala. Napravili smo za gradonačelnika tortu kako bi zasladio gorku osječku svakodnevicu i uz tomu prilažemo ove čudesne tablete za pamćenje kako bi se naš cijenjeni gradonačelnik prisjetio svojih brojnih obećanja koje je dao građanima Osijeka, a nije ispunio. Samo bi upitao kolege iz HDSSB i HNS-a šta je sa kulturnim centrom za mlade koji su obećavali. Što se tiče, nadovezao bih se na Karla, što se tiče noćnih linija, upravo je HDSSB 2008. ukinuo noćne linije, te ih je kasnije vratio uz naknadu za vožnju 2 kune, do tada su bile besplatne. Odlučili smo prikazati i prisjetiti se svih onih, po navodnicima, lijepih stvari koje nam je omogućila i priuštila sadašnja vlada u ovoj godini na izmaku, a to je poskupljenje cijena grijanja, poskupljenje cijena struje, povećanje PDV-a, rekordna nezaposlenost. U sklopu toga su nam uzeli božićnice, regrese, radna mjesta te posljednje kune iz novčanika. Ovim putem želimo reći kako podržavamo kandidata za gradonačelnika dr. Dražena Vidovića i kandidata za župana Gorana Ivanovića Laca, te ispred mladeži HDZ-a grada Osijeka želimo svima sretan i blagoslovljen Uskrs. Između ostalog, svrha ovog našeg dolaska je da potaknemo i ostale sugrađane da posjete azil, da dođu, da vide, da prošetaju ponekad njegove štićenike, da se uključe u rad azila, što kroz volontiranje, udomljavanje pasa ili nekom vrstom donacije, te na taj način daju podršku volonterima udruge Pobjeda. Mladi, stari, bogati, siromašni, svatko u granicama svojih mogućnosti pokazao je da sugrađani, unatoč velikoj krizi, imaju empatije prema onima koji su u puno težoj životnoj situaciji. Leon unatoč iscrpnom liječenju i višegodišnjoj borbi sa malignom bolešću pokazuje iznimnu snagu i pravi primjer neslomljivosti ljudskog duha. U ovoj priči nije bitna ni hrabrost, niti snaga, volja, ustrajnost, nego bitna su financijska sredstva koja bi mu omogućila i osigurala životno potrebno liječenje u Njemačkoj. Ovu priliku u mladeži HDZ-a iskoristili su i kako bi prikupljali pomoć za obitelj tragično preminulog Kristijana Pavića. Gdje skupljamo odjeću, obuću i kuća potrepštine od naših sugrađana. Ta akcija će se nastaviti do 14. ožujka, a svi zainteresirani građani moći će predati, odnosno dati odjeću, obuću i kuća potrepštine u stranci HDZ-a grada Osijeka, Lučki prilaz 2/2.
Protiv smo rasprodaje državne imovine. Protiv smo novih poreza. Protiv smo novih zaduživanja. U konačnici protiv smo terora manjine nad većinom. Sada kada smo obrazložili svoje razloge protiv, želimo reći i da smo za. Da smo za da u Ustav Republike Hrvatske uđe definicija braka kao životne zajednice muškarca i žene. Mladež HDZ-a izašla je na glavne prometnice Osijeka. Natpisima na transparentima "Potrubi ako ti je gorivo skupo" animirali su vozače da iskažu svoje nezadovoljstvo. Sudeći po sirenama koje su vozači stiskali u znak odobravanja, mnogo je nezadovoljnih građana. Zahvaljujući kontinuiranom radu i zalaganjima, HDZ sada ima najjaču mladež u gradu Osijeku, zaključuje njihov predsjednik Ivan Radić. U želji da što bolje upoznamo povijest naše domovine, mladež HDZ-a grada Osijeka 9. studenog organizirala je edukativno-memorijalni posjet gradu heroju Vukovaru. Da je prošlogodišnja velik odaziv na maturu rezultirao jednako tako velikom prolaznošću naših maturanata na državnoj maturi. Od prikupljenih novčanih sredstava ćemo kupiti i donirati tradicionalne uskršnje namirnice obiteljima slabijeg imovinskog stanja. Također danas ćemo podijeliti oko 500-tinjak pisanica našim sugrađanima, a za najmlađe smo, kao što možete vidjeti, organizirali Zekin trg. Impresivno, dostojanstveno, nadahnuto, silovito.